Upitnik koji je dogovoren. Evo, dobar dan. Danas smo ovdje u hotelu Plitvice. Želim zahvaliti direktoru, gospodinu Kliniću, gospođu Bižić, drugoj čelnoj osobi Hrvatskog crvenog križa, zahvaliti gospodinu Krušu, čelniku civilne zaštite, naravno veleposlaniku, gospodinu Kliniću, koji zajedno sa mnom danas obišao je hotel. Jednu od prihvatnih točaka ovdje u Republici Hrvatskoj za prihvat prognanika i izbjeglica iz Ukrajine. Za sada imamo ukupno prema podacima civilne zaštite 1217. Ovdje je nešto više od 70 ljudi, mahom su to žene i djeca, dakle na ovoj točci ovdje u Zagrebu. Imamo ih nešto i u Varaždinskim Toplicama i u Osijeku. Većina Ukrajinaca koji su do sada došli u Hrvatsku, došli su ili u vlastite kuće koje imaju u Hrvatskoj, ili su pak otišli k svojim prijateljima, poznatima, onima gdje su inače dolazili, dakle tamo gdje se osjećaju upoznato sa sredinom i sa ozračjem koje dolaze. Mi smo malo prije razgovarali sa ljudima koji su iz Kijeva, koji su iz Lviva, koji su iz Odese, iz Ivano-Frankivska, dakle različitih krajeva Ukrajine. Danas je ministar Božinović u Mađarskoj, on je otišao zajedno sa gospodinom Markom iz Crvenog križa, svojim mađarskim kolegom, potpredsjednikom komisije s Kinesom na mađarsko-ukrajinsku granicu, da vidimo kako možemo pomoći, olakšati, ubrzati transfer ljudi koji iz Ukrajine žele doći u Hrvatsku, a kroz Mađarsku. Dakle, radimo sveobuhvatne pripreme, kao što smo rekli, za prihvat naših prijatelja, prognanika, izbjeglica iz Ukrajine koji su se uslijed ove brutalne ruske agresije u Ukrajini našli u situaciji da moraju napuštati svoje domove. Svima još jednom i vjerujem da je ovo, nažalost, samo početak i da će broj ljudi koji će dolaziti iz Ukrajine biti u sljedećim danima još veći. Ali dobrodošli su, to ono što je najvažnije. Hvala, predsjedniče, možemo još sljedeći slučaj. Hvala vama. Brutalni, cinični rat, agresija Ruske federacije na Ukrajinu se nastavlja. Previše se granatira, raketira se civili, velike gradova i na samo velike gradova, ali malih isto. To je način zastrašiti Ukrajinaca, ali Ukrajinci su vrlo snažni duhom. Ukrajinska vojska isto snažna duhom jer se brani svoju zemlju, brani svoje obitelji, djecu, unici i tako dalje. Sinoć bio veliki jedan tragični pokušaj granatirana najveće u Europi nuklearne elektrane. Još u povijesti čovječanstva nije se dogodilo da bi jedna država, a ovdje bi trebalo da koristimo ovu reč, država terorist, granatirala nuklearnu elektranu. Svet bi trebalo da dade snažan, apsolutno jednostavan i jasan odgovor ruskom agresiju.